Dobar dan. U svijetu je biciklistički turizam sve popularniji. Svake godine raste za 15%. Zanimljivo je da su u Hrvatskoj sve nacionalne i regionalne rute označene prema europskim standardima, premda još nemamo strategiju cikloturizma. Broj cikloturista gotovo se svakodnevno povećava. Uživaju u aktivnom odmoru, odnosno ljepoti krajolika vozeći bicikl. Voze se lokalnim cestama kroz slikovite krajolike različitih zemalja kako bi upoznali kulturno-povijesnu baštinu nekog mjesta, način života lokalnog stanovništva i njihovu gastronomiju. Samo u Njemačkoj ima 30.000 km cikloturističkih ruta, na kojima cikloturisti dnevno potroše između 70 i 90 eura. U zadnjih nekoliko godina vrlo su popularni takozvani elektronički bicikli na struju, koji uglavnom se nalaze u parkovima ili parkovima prirode ili specijaliziranim parkovima gdje onda ljudi mogu obilaziti određene točke interesa i na takvom biciklu. A da se ulaganje u takav vid zelenog turizma isplati, pokazuju Švicarci koji na godinu zarade od 130 do 170 milijuna eura. U Hrvatskoj ministarstvo turizma još ne vodi podatke o broju dolazaka takvih turista, pa ni o ekonomskoj dobiti od te grane turizma. No zna se da cikloturisti troše 30% više od ostalih turista. Značaj cikloturizma je između ostalog upravo u ponudi koja se daje ili ponudi koja produljuje turističku sezonu. Jer pred i podsezona u Hrvatskoj su za cikloturiste najzanimljiviji. Dakle, proljeće, jesen ili rano ljeto. Usto im je dodaje sigurnije voziti prometnicama. Danas je kod nas označeno više od 1280 km ruta, od kojih su dvije ujedno i međunarodne, i to one koje prolaze Dravom i Dunavom. Ostatak, znači od nekih 6000 km pripada regionalnim rutama, kao što su regionalne rute na području Karlovačke županije, koje su evo u potpunosti označene, zatim regionalne rute Dalmatinske zagore, zatim Krapinsko-zagorske županije koje još nisu označene, ali su u tijeku upravo ti procesi označavanja. I Savska ruta, naša nacionalna ruta koja je također djelomično označena. Sve su nacionalne i regionalne rute umrežene. Kilometraža označenih ruta veća je na kontinentalnom dijelu nego u priobalju. Premda je na moru klasičan vid turizma mnogo razvijeniji, na kontinentu je više takozvanih bike and bed smještenih kapaciteta, kojih je inače u Hrvatskoj oko 170. To su uglavnom privatni iznajmljivači i obiteljski hoteli koji rade tijekom cijele godine. U ministarstvu smatraju da bi ponuda koja je neujednačena mogla biti bolja. Ja ne bih govorio o problemima jer u ukupnosti hrvatskog turizma mi imamo puno problema, ali imamo puno prednosti i puno kvalitetnih stvari i te prednosti su nas dovele na mjesto gdje jesmo, da je Hrvatska prepoznata kvalitetna destinacija, da je ostvarila iz godine u godinu sve bolje rezultate. U posljednjih je nekoliko godina Ministarstvo turizma izdvojilo 1.200.000 kuna za projekte tematskih cikloturističkih ruta diljem Hrvatske. Među ostalim surađuju i s udrugom Moj bicikl, koja im je na neki način partner u njihovoj realizaciji. Mnoge su razvojne agencije još prije 2 do 3 godine prepoznale cikloturizam kao kvalitetnu nadopunu turističke ponude, koji omogućuje i održivi razvoj neke regije. Kandidirali su prema europskim fondovima projekte upravo za implementaciju te ponude. Tako da uspješno su i prošli i ove godine imamo nekoliko vrlo kvalitetnih projekata koji će biti provedeni. Naravno, ti projekti traju do 2 godine, znači tokom ove i sljedeće godine oni će biti realizirani. Iako gotovo sve europske zemlje imaju strategiju cikloturizma, Hrvatska je još nema. Ministarstvo turizma dalo joj je potporu, no u njezinu izradu trebaju biti uključeni i Ministarstvo prometa, MUP te Ministarstvo zaštite okoliša. A sve kako bi se osmislila kvalitetna strategija u suglasju s onim europskima. No kada će ugledati svjetlo dana, nije poznato.